Površinom od 63 km kvadratnih i 65 km razvedene obale, Pašman se ubraja među veće hrvatske otoke. S otokom Ugljanom povezan je mostom preko uskog prolaza Ždrelac. Od kopna ga dijeli Pašmanski kanal koji je na pojedinim mjestima širok samo 2 km. Prvi put ime Pašman, Postimana, zapisano je 990. godine. Bizantski car i putopisac Konstantin Porifirogenet u dijelu zabilježio je srednjovjekovni naziv otoka na grčkom jeziku Katan, po čemu se smatra da je otočno mjesto Tkon dobilo ime. Franjevački samostan Svetog Dujma u kraju je gotički franjevački samostan iz 14. stoljeća. U samostanu je klaustar renoviran u 17. stoljeću u baroknom stilu. Slika Bogorodice s malim Isusom iz 15. stoljeća te muzej s eksponantima koji govore o povijesti otoka. Čokovac je benediktinski samostan Svetog Kuzme i Damjana koji je izgrađen na mjestu rane bizantske tvrđave na brdu iznad Kona. Naziv Čokovac dolazi od čok, što u lokalnom dijalektu znači kos. Gotičko raspelo ispod volta dominira svetištem, a naslikao ga je Menegelo Ivanov. U 12. stoljeću benediktinci su došli na ove prostore iz uništenog Biograda i izgradili novi samostan. U 14. stoljeću samostan je bio oštećen, ali su ga benediktinci ponovno izgradili i ukrasili crkvu u gotičkom stilu. 1808. godine samostan je bio zatvoren i ponovno otvoren 1965. godine. Ovo su mjesta na otoku Pašmanu, Ždrelac koji je mostom povezan s otokom Ugljanom, Vanj, Dobropoljana i Neviđane u kojem se nalazi naša škola, Mrljane, Barotul, Mali Pašman, Pašman, Kraj, Ugrinić i Tkon. Zato što u Primorskoj Hrvatskoj gotovo nikad ne pada snijeg, upravo naš mali dijelić snijega. Pozdrav od Osmaša. Prvo smo skupili školjke i onda ih donijeli u školu. A zatim smo na likovnom odgoju lijepili školjke u obliku anđela. Pozdrav od 4. razreda. Goodbye, see you! Glagoljica je najstarije hrvatsko pismo i zato smo se odlučili za izradu glagoljičkih slova kao božićnih ukrasa. Slova smo radili od fino mase, oblikovali ih rukama, pekli i ukrašavali gliterima i bojama. Svako slovo ima božićnu poruku na engleskom jeziku i glagoljici. Mi smo uživali radeći ih, nadamo se da ćemo se svidjeti. Pozdrav od petaša i šestaša. Sad ću vam pokazati kako se radi kuglice. Prvo trebate nacrtati, izrezati. I onda zalijepiti. I sada staviti snijega. Eto ga, to je kuglica. Mi učenici 7. razreda izradili smo ove kuglice stari CD-ova. Zato da ne bi onečistili prirodu našeg otoka. Napravili smo... Napravili smo...
Nismo učenici prvog razreda, radili smo ukrase za borod, fimo, mase i onda smo ih ispekli i lakirali. Bog! Bog! Prirodu. Tako smo se dosjetili plastične čepove pametno da iskoristimo i umjesto da ih bacimo, od njih napravimo božićne ukrase. Pozdrav od trećeg razreda! Neviska koleda. To je stari običaj koji se prije puno godin počeli ljudi moga kraja. Govoru da je onda u selo došla neka vištica ili ti kaš draka. To je bila bolešćina kuga i ljudi su od nje umirali. Kad je došla u selo, rekla je da umru svi na dvi noge. To je čuo jedan stari did i reka, učetvoro, učetvoro, to jest da umru svi koji imaju četiri noge. Tako da su umrli svi osim ljudi i kokoš. Zato se pali koleda i piva u čast tomu svemu. Koleda je oganj koji gori od banje večeri do sveta tri kralja. Skupi se puno ljudi, staro, mlado i dica. Meni je najdraža kad se skupu Vito, Bura, Mišo i drugi koledari pa pivaju na dobro nam Božić dojde. Marama na naranja, marama na naranja, naranja. Žalo, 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 žalo. Marama na naranja, marama na naranja, naranja. Žolo, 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 žolo. Arrivojem priko mora, slušam pismu od vapora i u sebi nosim sliku nad Omišom puče zora, Bodulka je razapela jedra. Gazi sitno, gingolo je njidra. Njoj mahrama pleća krije, a nožicu kamen tepli, kamen će je su...